Helmut Langenschmidt je čovjek iz Austrije koji je dobio 15 godina predoziran plinom, otišao u onostrano. Vratio se s nevjerojatnim otkrićima i spoznama. Ljudima govori: ispovijedajte se, molite, primajte pričast dok nije prekasno. Danas je radiolog i glazbenik koji je napisao 2 knjige koje otkrivaju što je sve doživio. Vidio Isusa, Gospu, nebeske stvorove. Od Isusa i Gospe dobije spoznaju o budućim događajima. Na jednoj od konferencija otkrio je: prvo se njegovo biće našlo u tami. To je osjećao strah, samoću, hladnoću. Ali u jednom trenutku se sjetio Boga i počeo je vikati: Bože, pomozi mi. I onda je primijetio malo svjetlo kako mu se približava. Kako to svjetlo mu se približavalo, on je sve više počeo osjećati toplinu, ljubav, radost i mir. Nakon nekog vremena našao se u tunelu na putu do svjetlosti. Znao je da je svjetlost jedini spas. U tom tunelu na zidovima je vidio različita bića. Neki su izgledali kao anđeli. Nastavio u smjeru gdje izvor svjetla postajao sve svjetliji. Osjetio i druga krilata stvorenja. Na kraju tunela bilo je sve više svjetla. Izvor svjetla na kraju tunela je postao toliko jak. Odjednom zidovi tunela su nestali. Osjećao se umotan u tom svjetlu. Ušao je mir i u sreću koju nikad nije iskusio na zemlji. Iz tog tunela je izašao, a našao se pred stolom, a nasuprot njemu u fotelji su sjedila je neka osoba i ugledao je 3 starca sa vrlo dubokim borama na licu. Osoba koja je sjedila je ustala, a za njom druga koja je čekala kraj stola. Vidio je veliku knjigu na stolu. 3 starca počeli su listati stranice. Na kraju je ostao sam stroj ljudi koji su ga smjestili u fotelju koja je u međuvremenu ostala prazna. Tad je shvatio da je umro. Zamolio je 3 starca da mu se predstave, a oni su otkrili da su 3 mudraca. A ona velika knjiga da je to knjiga života. Tu je zapisana svaka misao, zgovorena riječ, mali, veliki događaj, sve što se tiče vaše duše. Jedna od njegovih malih zapisanih priča bila je kako je maltretirao muhe. Kad je bio mali, uživao je u tome da muhe baca u vatru, ali činio je to sa zadovoljstvom i u strasti. I upravo taj osjećaj zadovoljstva prilikom mučenja stvorenja bio je razlog zašto je taj događaj opisan u knjizi. Tu se sadrži svaki postupak, misao, razgovor. Kaže Helmut, ako su naše misli bile loše, ali nisu bile izgovorene, riječ nije došla na jezik, pa tako nije izazvalo uništenje u srcu osobe. Ta duša neće biti oštro osuđena. Bog je nevjerojatno milosrdan, ali i pravedan. S tom trojicom mudraca pričao o svom životu. Naučio je da je bolje 3 puta razmisliti nego nešto reći, jer će mu odgovarati za svaku riječ. Ne govori loše o nikome, uštedjet ćeš si mnogo vremena u čistilištu. U nebu je savršena čistoća, a tu možete doći samo kroz Božje milosrđe i kroz svetu ispovijed. Svakim činom ispovjeđenim i sa istinskim pokajanjem, odlučnošću da ćeš izbjegavati dotični grijeh. Tad više nisu ti grijesi navedeni kao grijesi u knjizi života. Su se pretvara da nisu počinjeni. U čistilištu se duše čiste. Oni su pobjegli od pakla, ali još trebaju činiti pokoru. Tu shvaćaš da je samo jedna istina, a to je Isus. Vidio Isusa kako stoji na svakoj svetoj ispovjedi u svećenika i crta križ kada je odrešenje. Bez milosrđa nema pravde, a bez pravde nema milosrđa.
Bio je svetog Mihaela Arkanđela. On ima vagu u ruci i mjeruje dobra i loša djela. Također oni vjernici koji se pričešću pod grijehom duboko vrijeđaju Isusa. Približavanje Bogu nije moguće u zagrobnom životu bez čistoće duše. Mnogo je lakše ispravljati grijehe na zemlji nego u čistilištu. Ovdje u našem ovozemaljskom životu svetu ispoved, pokajanje, traženje oprosta, pomirenje, vraćanje otetog i dobrih djela. Možemo učiniti mnogo za sebe, a tamo čekamo. Ovi videi su preporuke i savjeti. Nemojte svaku riječ koju vam kažemo doslovno shvatiti ili uzeti zdravo za gotovo. Molimo vas da se uvijek prvo pomolite i obratite Isusu Kristu i Duhu Svetome za sve odluke koje napravite u životu. Hvala na razumijevanju. Isus i Gospa te vole. Ako želiš, možeš im pomoći. Podijeli ovaj video sada na društvenim mrežama i lajkaj video. Pretplati se i klikni zvonce, pa onda sve, jer u suprotnome YouTube ne može javiti kada dođe nova epizoda. Ako ne znaš šta bi komentirao, komentare slobodno napiši živjeli Isus i Gospa. Sve je u potpunosti besplatno, a nama stvarno puno znači u borbi širenja Kristove slave. Hvala vam od srca. Gospa ima poruku za tebe. Isus ima poruku za tebe. Vole te i žele te vidjeti u raju. Žele te u raju. Sada im predaj svoje srce. Sada im predaj svoj problem. Ne pitaj se može li to Bog riješiti. Ne vrijeđaj Boga, nego mu samo predaj problem. I vjeruj da će doći. Uzdaj se u Boga, ali Bog traži da se ti poniziš i da i ti nešto daš od sebe. A to je tako malo. Traži tvoje vrijeme. Traži tebe u sakramentu ispovjedi. Traži tebe da se pomiriš sa neprijateljima. Tražiš da oprostiš svima koji su te povrijedili. Traži tvoju ljubav. Ako ti Bogu daš svoje srce, on će zaista to srce uzeti i pretvoriti je u zlatno i vječno srce Isusove pobjede. Stoga, ako ti Bog daje pobjedu u rukama, nemoj odbiti. Ako ti Bog daje milosrđe, nemoj ga odbiti. Ako Bog traži samo to malo da mu damo svoje vrijeme, nemoj ga odbiti. Vjeruj u njegovu majku, vjeruj u njegovu moć, vjeruj u krunicu, vjeruj u crkvu. Ne osuđuj crkvu, moli se za nju. Ne osuđuj druge, moli se za druge. Nemoj suditi da tebi ne bude od Boga suđeno. Opraštaj svima i Bog će oprostiti tebi. Živi sakramenat oproštenja i kada živiš u oproštenju, ti si bacio bombu koju su drugi tebi bacili kad su te ranili, kad su te povrijedili, kad su te osudili. Ta bomba neće eksplodirati kod tebe, puknut će kod njih ako oni sami ne maknu od sebe. Oproštenje je dar od Boga. Oprosti svima. Amen. Ako vam se sviđa epizoda, molimo vas da ostavite like i komentar. Pretplatite se i kliknite zvonce, zatim tipku sve obavijesti. Sve je u potpunosti besplatno i pomaže nam širiti Kristovu slavu. Od srca vam hvala i za najmanji znak pažnje. Podijelite video kako bi mogli širiti slavu Boga i da zajedno pobjedimo zlo u svijetu. Vama je to nekoliko sekundi, a nama je veliko kao nebo. Zapamtite, bez vaše pomoći ne možemo uspjeti, jer vi ste srce kanala. Svaki dan se molimo za sve vas koji ste pretplaćeni i molimo vas da se molite za nas da zajedno pobjedi ljubav Isusa Krista na svijetu. Slobodno nas pratite na društvenim mrežama. Molimo vas da svi komentari budu pristojni, jer u suprotno imamo filtere koji brišu sve one koji dolaze samo iz razloga da šire mržnju. Mržnja nam nije potrebna. Potrebna nam je ljubav i razumijevanje. Širimo zajedno mir, jer ljubav Božja nalazi se u nama.
Bog.